Dobro jutro, dragi drugaši. Jeste li se naspavali? Jeste li doručkovali? Je li vam nakon doručka ostalo smeća ili otpada možda od maslaca ili ambalaža od mlijeka ili možda kora od jabuke ili naranče? Nadam se da ste sve bacili tamo gdje to treba baciti. Dobro jutro, Hrvoje. Vjerojatno smo sve učinili onako kako smo baš jučer učili u TV školi. Ako nismo, budemo. Djeco, dobro jutro, dobar dan počinjemo. Danas ćemo i dalje promišljati o čistoći i prirodnim ljepotama našeg planeta Zemlje i kako ga održati i kako da ostane čist, lijep, zelen i plav. A, a sada prije nego što krenemo promišljati dalje o našem planetu Zemlje, da vidimo što su to naše vrijedne ručice radile prije i u vrijeme uskrsnih blagdana. Pa da se malo prisjetimo. Pozdrav svim vrijednim ručicama diljem lijepe naše. Evo, uskrs nam je prošao, ali pristiglo nam je stvarno puno lijepih radova vezano uz uskrs, pa nam je žao ne pokazati ih. Evo, jedno jaje nam je poslala, poslao nam je Teo iz Donje Gračenice. Onda Lucija i Siska, pa, Matea, Matea i Barbara. Jako ste to lijepo učinili i napravili. I puno vam, puno hvala. Odlično. Jako, to. Pogledajmo dalje. U, evo ovdje je jedan vjenčić koji nam je poslao Fran. Jakov iz Šibenika isto napravio vjenčić, pisanica. Lana, I Lana iz od jaja. I Tena iz Kumrovca je napravila jednog zečića. Odlično. Bravo, djeco. Bravo. Bravo, krasno e sada smo stigli još imamo jednu uskrsnu čestitku na kojoj zahvaljujemo I'm Andrijani I'm iz požege e sad smo stigli do lutaka i jako je mogu vam reći da je na naše uh, elektroničku poštu došlo toliko mnogo lutaka zjevalica da, da nismo i bilo nam je teško odlučiti koju objaviti. Puno hvala svima koji su poslali. Imamo preko stotinu, dvije stotine tih lutaka zje, zjevalica. A izdvojili evo izdvojili smo, smo Adrijanu. Iz Splita, Martu iz Zagreba i Leo iz Zagreba. Ovo su čini mi se kuhače. Da, da, da. To su lutke na kuhači. Idemo dalje. U, evo, još pozdrav Toni. Toni, pozdrav iz iz šibenika. šibenika, pozdrav. E, i Vita, I Vita iz, iz Paga. Paga. Dobro. Vita, također, pozdrav. Ovo su isto lutkice na štapu. Petra iz Svetog Đurđa, Bog Petra i Sara iz jednog od mnogobrojnih razreda drugog B. Odlično. Pogledajmo što nam je tu. E, sada... <clears throat> Nina Rajić nam je poslala svoj jedan rad vezan uz zavičaj. Tako je. Nina, ja vjerujem da si pažljivo pratila emisije u kojima smo govorili o zavičajima i evo ovdje nam je ona na svoj način prikazala, to kažemo, grafički prikaz ili mentalna mapa ili grafički organizator svoje misli, kućne, ključne riječi. Imamo znači Brežuljkasti, Nizinski, Gorski i Primorski kraj i sada u svaki kraj su neke ključne riječi. Evo, recimo, uz Primorski kraj je Nina upisala more, plaže, drveće i pjesak. Nina, čestitamo ti na ovom krasnom radu uz odlične crteže. Baš ti je I... lijep zavičaj. Da. I danas je... Danas koji je... datum? Danas je 23. Međutim... Trebamo naglasiti da sve e, vaše radove e, koje ste poslali, a nisu objavljeni, možete vidjeti na e, stranici skola za ko sa crta fotografije. A danas je i jedan e, zanimljiv, važni dan. Da, danas je 23. travnja i toga dana obilježavamo svjetski dan knjige. Evo, za ovu priliku sam vas, vam ja donijela fotografije police svoje osobne kućne biblioteke da vidite što učiteljica Sanjuška ima kod kuće u policama. Ovo je samo dio i jako je važno djeco da još dok ste maleni počnete stvarati i skupljati svoje kućne biblioteke. Danas je dan kad se posebno na neki način družimo i promišljamo u knjigama, a u Hrvatskoj se večeras krene od, počinje održavati noć knjige. To je jedna već tradicionalna manifestacija koju smo do sada obilježavali u mnogobrojnim knjižnicama lijepe naše. Međutim, ovaj puta to će biti na virtualni način, pa na večer budite i vi učesnici tog velikog projekta Noć knjige i zajedno sa svojim roditeljima priključite se na nekim web stranicama različitih knjižnica vaših gradskih mjesnih i pogledajte što su vam oni pripremili. Osim toga, okružite se knjigama za djecu i slikovnice i neka ovo zaista u cijeloj Hrvatskoj, u svim domovima bude noć knjige, jer u izolaciji sa knjigom nisi sam. Djeco, jeste upisali datum u svoje školske dnevnike? Danas je 23. travnja 2020. godine. Uz taj datum možete napisati i dan knjige kao podsjetnik da vam se to dobro ureže u pametne glavice. Evo, znači danas je 23. travnja, a da vidimo što ćemo danas raditi. Danas ćemo čitati jedan zanimljivi lutkarski igrokaz razlikovat ćemo uloge u tom igrokazu rješavat ćemo naravno i dalje matematičke zadatke i malo ćemo još ponavljati ono što smo jučer učili o recikliranju otpada eto to bi za sada bilo sve hrvoje puna su idemo sada ovo. sa nastavom odi na svoje mjesto a sad je trenutak da malo provježbamo vježbanje Bog djeco, ja sam Dario i danas ću biti vaš učitelj tjelesne i zdravstvene kulture. Kao što vidite, ja imam jednu tenisku lopticu i iz tog razloga danas je naša gošća, naša proslavljena hrvatska tenisačica, jedna od najboljih svjetskih tenisačica, Ana Konjuh. Ana, Boksima. hvala što si tu. Sa zadovoljstvom. Mi ćemo pokazati neke zanimljive sadržaje koje možemo raditi sa teniskom lopticom, s obzirom da se radi o tenisu. Međutim, ako nemate pri ruci neku tenisku ili neku drugu malu lopticu, uzmite neko voće, neku na naranču ili neku jabuku. Jer prvi zadatak koji ćemo raditi je da ćemo uzeti našu lopticu ili nešto slično, stavit ćemo je ispod brade, pokušat ćemo je zadržati tako da lopta ne ispada i iz te pozicije napravit ćemo pet čučnjeva. Pa ako smo spremni, krenimo. Svaki put kad čučnemo, opružimo ruke ispred sebe, snažno bradom potiskujemo loptu prema prsima i ne dozvoljavamo da ispadne. Još jednom i vratimo se natrag. Jako dobro. Malo polabavimo naš vrat ponovno stavljamo lopticu ili nešto slično ispod brade. Radimo na izmjeničnih tri iskoraka desnom, tri iskoraka lijevom nogom. Ruke su na kukovima, pa krenimo. Iskorak prema naprijed, zadržimo ravnotežu, spustimo koljeno potpuno do tla, dodirnemo, vratimo natrag, još jedan ciklus, iskoračim, i vratim natrag. Jako dobro. Sljedeći zadatak iz malo šireg stava, tako da su naša stopala malo šire od naših kukova. Ponovno postavim lopticu ispod brade i zadatak je vrlo jednostavan. Samo pustim lopticu da padne. Primim je, ponovim to tri puta. Još jednom. Pustim i primim. Sljedeći zadatak. Biće zadatak da spustim lopticu, ali više ne dozvoljavam da loptica dodirne tlo, već je prilikom doskoka hvatam obijema rukama. Pa ajmo pokušati. Stavimo loptu ispod brade, pustimo i pokušamo uhvatiti, ako je to moguće. Ajmo ponoviti još jedan put i uhvatimo. Još jednom, uhvatimo. slobodno prilikom hvatanja lopte se spustimo u blagi polučučan. Još jednom, i uhvatimo pa ajmo to pokušat na jedan sličan način gdje hvatamo loptu samo jednom rukom znači široki stav loptica je ispod brade pustim i pokušam uhvatiti jednom rukom tri puta tom istom rukom pokušat da loptica ne padne na tlo pa zamijeniti i hvatati suprotnom rukom pustimo Uhvatimo i još jednom spustim i uhvatim. Jako dobro. Spremni smo za sljedeći zadatak. Bacam loptu nekoliko metara u vis i pokušam uhvatiti loptu prije nego što padne na tlo obijema rukama. Izbacim, uhvatim. Izbacim, uhvatim. Prilikom hvatanja slobodno se spustite u blagi počućanj i uhvatite bacam obijema rukama sad hvatam samo jednom rukom izbacimo gore i uhvatimo izbacimo i uhvatimo još jednom izbacimo objema rukama i uhvatim suprotnom rukom obje ruke gore i hvatam suprotnom rukom još dva puta i još jednom odlično posljednja dva zadatka bit će da izbacim jednom rukom visoko gore i da je primim tom istom rukom. Pa ajmo napraviti tri puta. Visoko gore, hvatam. Visoko gore, hvatam. Visoko, hvatam. Prebacimo loptu u suprotnu ruku, izbacim prema gore i pokušam uhvatiti bez da padne na tlo. I još jednom dolje i ponovi. Još jednom. Super! Nadam se da ste uživali vježbajući sa Anom Konjuh, sa malom teniskom loticom ili nečim sličnim. Mi nastavljamo vježbanje, vidimo se uskoro. Ana, hvala ti puno što si bila s nama. Uživajte i budete aktivni. Hvala puno! Djeco, prije nego što se krenemo družiti sa tekstovima za poučavanje u hrvatskom jeziku, vrijeme je da se malo pripremamo za te aktivnosti pa da otkrijemo gdje ćemo to danas mi zapravo zamišljeno biti i o čemu ćemo razgovarati. Za taj uvod smo pripremili jednu kratku igru koju poznajete zapravo svi. To su pazle. I djeco, znate što? Jako je dobro da ovih dana slažete pazle što sitnije, to bolje, jer su veliki naučnici i istraživači otkrili da slaganje pazli razvija i pospješuje vašu koncentraciju. Da vaše pametne glavice bolje rade. Tako recimo slažući pazle možete biti i postati bolji matematičari. Jer sve je u našim glavicama jako povezano. Hajdemo sada... Pokušajte vi zajedno sa učiteljicom Sanjuškom složiti ovu sliku koja se sastoji od šest pasla. Evo, vrijeme sad, navijajte za mene. Ovo je doljni dio, to bi recimo trebalo biti tu, onda je ovo ovako gornji. Hop. Ovo ide s ove strane i pa vidite treba to malo razmišljati. Ovo ćemo spustiti dolje tako, onda ide ovo plop, plop, to ne ide, ovo ide, ova pazlica ide ovdje, hop. Meni je to baš zabavno, djeco, a vama, volite li slagati pazle? Hop, hop, evo ga, još malo, još malo, još malo. Ta na na na, sličica je gotova, bravo, pogledajte djeco, krećemo zamišljati da smo u kazalištu. Djeco, sjećate li se onoga dana kada nam je u goste stigla glumica jasna i kada smo zajedno s njom krenuli u kazalište? Čuli smo da vas jako mnogo zanima to kazalište i da vas je raz da vas mnogo ima koji želite takvu nekakvu sličnu aktivnost ponoviti, pa smo za danas isto odlučili otići u kazalište i pročitati jedan krasan igrokaz. E, naučili smo da je igrokaz kraći dramski tekst koji se piše za izvođenje obično u dječjim kazalištima i to, su, to je kraća književna vrsta dramskog teksta. Svaki igrokaz ima uloge i igrokaz se izvodi na pozornici. E sada, za današnji dan mi ćemo zamišljati da smo se upoznali sa dva oblaka. I pozvala sam da nam u tom čitanju igrokaza pomogne naš Hrvoje i mi smo se podijelili u uloge. Ja ću za ovu prigodu biti tata oblak. Ti ćeš biti veliki tata oblak, a ja, ja ću biti mali oblak. I sada, naravno, da nam je za čitanje igrokaza potreban tekst. Evo, ovo je naša mapa, tabletice za petice, to su priče i tekstovi za čitanje. I Hrvoje i ja imamo, znači, igrokaz. Ovo je ispisani dramski tekst, igrokaz, gdje su točno navedene uloge tko što govori. I ovaj igrokaz je napisala Josipa Franjić Radulović, a igrokaz se zove, zamislite, kao i tema cijelog našeg TV tjedna, Dan planete Zemlje. E sada, ovako, za Igrokaz je potrebno uvijek da napravite nekakve likove ili lutke. E, pa smo evo, Hrvoje i ja, od većeg ovako nekakvog materijala, tvrđeg, izrezali dva oblaka. A učiteljica Ali... Sanja je lijepo nacrtala mali oblak i veliki oblak. Tako je. I to smo nacrtali i to je dovoljno za izvođenje. A vi možete kod kuće, evo, recimo iz sivog ili iz plavog papira i kolaž papira izrađivati i svoje lutke. Možete i sami pisati igrokaze i mislim da sad više ne trebamo ništa puno pričati, nego da krenemo igrat se Hrvoje i ja i pročitati tekst Dan planete Zemlje. Krenimo. Krenimo. Dan planeta Zemlje. Tata, čuo sam da danas svoj dan slavi ovaj lijepi naš planet plavi. O, da, da, ali nije on samo plave boje. Pogledaj ga sa svih strana bolje. Sada kada ga gledam, Možda je zeleni više, ali mi se čini kao da jedva diše. A puno ljudi danas za njega ne mari, pa po njemu bacaju razne otpadne stvari. O, u, vidim da šumske stazice nisu više čiste, a i lijepe rijeke sve su manje bistre. O, mali moj, sigurno nije dobar znak kad je oko nas tako zagušljiv zrak. A, a zašto ljudi ne čuvaju svoj planet i jedini dom? A tako je prekrasan u svakom kutku svom. Tako je, zato što ljudi jure i žure svakodnevno pognuti glava. I ne vide da oko njih postoji prirodna ljepota prava. Oni bi trebali sav otpad pažljivo sortirati i sve što se može mogli bi reciklirati. I mogli bi umjesto proizvodnje smeća saditi više zelenih sadnica, drveća i cvijeća. Nadajmo se da će biti u buduće tako jer biti dobar s prirodom zapravo nije lako. A za planet treba brinuti svaki dan, a ne samo kada mu je rođen dan. Joj, Hrvoje, ja sam se baš lijepo ovoga opustila i zabavila. Kao da smo bili u kazalištu. Pa evo, djeco, to se zove igrokaz. Hrvoje i ja smo se igrali igrokaz, igrali smo se kaz kazališta. E sada, kako vam se svidjela naša izvedba i jeste li sve pažljivo slušali, sada ćemo vidjeti, pokušat ćemo odgovoriti na Pitanje koje je učiteljica Sanjuška pripremila za vas. Može? E ovako, o čemu su razgovarala dva oblaka? Pa to je bar lako. Tako je, razgovarala su o danu planete Zemlje i o planetu Zemlji. Kako oblacima izgleda zemlja iz visina? Hm? Jesu li što primijetili? Ta naša dva oblaka. Jesu. Tako je da bi moglo sve biti čišće. Osim boja, što je još uočio mali oblak? Još, djeco, malo ljepše to izrazite. Tako je da baš nije sve čisto i da bi to moglo biti puno ljepše na planetu Zemlji. A zašto Zemlja jedva diše, <gled> i zemlja kad šljuca tako je jer su ljudi onečistili zrak što mali oblak kaže za šume i rijeke znači primijetio je da šume i rijeke baš nisu dovoljno čiste i da bi mogle biti čišće Mali oblak se čudi ljudima koji ne čuvaju svoj planet. Kako to tata oblak objašnjava? Kakvi su odrasli ljudi? Oni stalno nekuda tako je jure i žure i ne stignu uživati u ljepotama našeg planeta. I još baš ne paze da ga ostave dovoljno čistim. Što malom oblaku nije jasno? Što vama, djeco, nije jasno? Što učiteljici sanuški nije jasno? Pa naravno nije nam jasno zašto ljudi one čišćuju svoju prirodu, svoj okoliš u kojem živi. Pa znate i sami da u vlastitom dobu trebate počistiti sve iza sebe. Pa tako i kad izađemo u prirodu, ja vjerujem, djeco, da kada vi odrastete, da ćete biti puno, puno marniji i osvješteniji ljudi koji će više brinuti o ovom našem planetu. Zato neka vam se sada sve pouke ovog igrokaza dobro, dobro urežu u vaše pametne glavice. I neka ostanu. Zato cijeli danas ovaj tjedan i razgovaramo o danu planete Zemlje. Eto, ja vjerujem da ćete vi pokušati možda i sami danas ili sutra ili preko sutra napisati samostalno svoj igrokaz između dva oblaka između dva cvijeta između dva stabla i na taj način doprinijeti e, ljepoti ovog našeg hrvatskog jezika koji je najljepši kada učenici koriste riječi i kod, kada se izražavaju i stvaraju zato čekamo vaše male igrokaze od dva u kojima će biti dva lika a tema neka bude i dalje očuvanje prirode. Znači, ako su o dva oblaka mogla razgovarati, mogu i dva cvijeta, može i, mogu i dvije planine, dva stabla, pa da vidimo kako ćete vi to učiniti. Evo, sada nakon ovoga, vi znate da oblaci lete nebom i da se gibaju, pa je vrijeme da se i mi malo razgibamo. Novoj vježbanje. Dobar dan, ponovno vježbamo sa kuhačama, odnosno improviziranim teniskim reketima. S nama je Ana Konjuh, naša tenisačica, jedna od najboljih svjetskih tenisačica i mi ćemo danas s vama odraditi jedan blok vježbanja koji se vezuje uz tenis. Ponovno krećemo iz jedne uspravne, ugodne pozicije na način da naš reket improvizirani držimo ispred tijela, obijema rukama i za početak podignemo jednu nogu blago pogrčenu. Ne morate podizati koljena previsoko. Važno je samo da zadržite tijelo uspravno, da je reket ispred tijela i da ne gubite ravnotežu. Pokušajmo zadržati tu poziciju još nekoliko sekundi. Jako dobro. Pa nakon toga prebacimo težinu na ovu suprotnu nogu, podignemo nogu koja je do sad bila stajna. Reket je ispred tijela i ponovno pokušamo zadržati ovu poziciju što je duže moguće bez da gubimo ravnotežu. Pokuša ostati još nekoliko sekundi, držati reket ispred tijela. 3, 2, 1, 0. Jako dobro. Ja ću sljedeći zadatak pokazati za ove bočne pozicije reket držimo sa obijema rukama, dlanovima stišćemo sa strane ovog improviziranog reketa. Spuštamo reket prema dolje, istovremeno radimo dakle, spuštanje trupa prema dolje, ali u isto vrijeme pokušamo suprotnu nogu opružiti što je više moguće prema natrag, održavajući ravnotežu u toj poziciji. Vratimo se natrag i ponovimo na istoj nozi, isti zadatak. Reket ide prema dolje, noga je opružena i ide u ovaj stražni položaj. Jako dobro. Pokušajmo to napraviti i sa suprotnom nogom. Dakle, noga koja je do sad išla u stražni položaj je stajna noga. Sad postaje oslunačna noga. Spuštamo reket prema podu i vraćamo se ponovno u poziciju. Idemo još jednom zadržat ravnotežu. Opružena noga ide prema natrag. Spuštamo se što je više moguće prema dolje. I vraćamo se ponovno u početni položaj. Naš improvizirani reket spustit ćemo ispred stopala. I sad nastojimo napraviti nekoliko preskoka na način da kad preskočimo reket da zadržimo jednu ravnotežnu poziciju i onda se vratimo ponovno natrag. Idemo napraviti nekoliko skokova istovremenih napred nazad. Napred nazad. Još jednom napred nazad. Jako dobro. Skačemo ponovno i odgurujemo se sa obje noge, ali pokušamo zadržati ravnotežu samo na jednoj nozi. Pokušajte to na onoj nozi koja vam je bolja. Zadatak izgleda da zamahnem rukama, odna, odrazim se obijema rukama i doskočim na jednu nogu. Vratimo se natrag, ponovimo to tri puta na istoj nozi. Vratimo se natrag, još jednom, hop, zadržim balans, vratim se natrag. Idemo to pokušati na suprotnoj nozi, znamah i doskok zadržavanje balansa. Idemo još jednom. Zamah, skok preko reketa i zadržavanje pozicije. I još jednom. Jako dobro. Vratimo se natrag. Sljedeća varijanta bit će mrvicu kompliciranija. Jer ćemo pokušati skočiti s jednom i doskočiti ponovno na tu istu nogu. Zadatak bi izgledao ovako. Nakon što zadržimo tijelu u potpunom balansu, skočimo preko reketa, zadržimo, vratimo se natrag. Ponovno jednu nogu odignemo tla, zamah rukama, skok preko, zadržimo, vratimo se natrag. Još jednom, zamah, hop, skok i vratimo se natrag. Pokušajmo to sa suprotnom nogom. Pripremimo se na način da stojimo na jednoj nozi. Zamah, Zadržimo. Vratimo se natrag. Ponovno pripremimo. Zamah. Hop. Vratimo se natrag. Idemo još jednom. Zamah rukama. Zadržimo. Vratimo se natrag. Nadam se da ste uživali u ovom bloku vježbanja koji je uključivo neke osnovne elemente koji su važni za tenis. Hvala Ana što je danas vježbala s nama. Nadam se da je bilo dobro. Odlično za mene, nam sada je vama bilo dobro. Hvala vam puno. Uh, uživajte, učite, ali ne zaboravite vježbati. Vježbanje je jednako zdravlju. Djeco, čekaju vas nas nove matematičke priče. Sjećate se da sam vam rekla već početkom tjedna da je važno svakodnevno ponavljati tablicu množenja i dijeljenja onih brojeva koje smo do sada učili. A danas ćemo vidjeti koliko ste uspješni o tome. Rekla sam da ćete možda pisati neki matematički diktat, ali odlučila sam da vas poštedim diktata i kroz jednu zanimljivu igru da zajedno pokušamo ponoviti tablicu množenja. Molim vas svakako svaki dan je ponavljajte barem po 10-15 minuta, jer već sljedećeg tjedna idemo na nove i veće brojeve u množenju. Dobro? A sada za početak malo zagrijavanje i jedna zanimljiva mozgalica. Vi ćete pomoći meni i ja ću pomoći vama. Jer ovu mozgalicu su meni smislile moje učiteljice koje zajedno sa mnom pripremaju za vas ove zadatke. Da vidimo hoćemo li to uspješno riješiti. Zadatak glasi. Na reciklažnom dvorištu postavljena su četiri spremnika. Zeleni, žuti, plavi i crveni. Znate li što se sprema u zeleni, što u žuti, što u plavi, a što u crveni spremnik? To smo jučer učili. Na trećem mjestu je spremnik za baterije. E sada, djecom, prije nego što krenemo to rješavati, predlažem da u svoje školske dnevnike napravite ovako jedan izduženi pravokutnik koji ćete podijeliti na četiri dijela, na četiri manja pravokutnika. Može? I sada ćemo otkriti na kojem mjestu se koji spremnik nalazi. Kaže ovako na trećem mjestu je spremnik za baterije koja je boja spremnika za baterije jučer o baterijama nismo razgovarali pa ću vam malo pomoći crvena boja je boja spremnika za baterije i rekli smo da je on na trećem mjestu jedan dva tri znači tu je crveno crveni spremnik Idemo dalje. Zadnji je spremnik za staklo. Jesmo li upamtili koji je to spremnik za staklo? Koje je boje? Tako je, zeleni. Znači, on je posljednji u ovom nizu, je četvrti, pa je onda tu zeleni spremnik. idemo dalje žuti spremnik je između plavog i crvenog spremnika hm. tu imamo crveni spremnik tu imamo zeleni spremnik a gdje je plavi e sad tu treba malo promisliti a spremnik koji nije spomenut je na prvom mjestu spomenuli smo crveni spremnik zeleni spremnik smo spomenuli i spomenuli smo žuti spremnik. Jedini spremnik kojeg nismo spomenuli je plavi. Znači plavi je na prvom mjestu. Plavi spremnik. I sada da vidimo, za žuti kažu da je žuti spremnik između plavog i crvenog. Znači, tu bi trebao biti žuti. Evo ga. Vjerujem da smo dobro u ovom matematičkom zagrijavanju riješili ovu matematičku mozgalicu. A javit ću vam kasnije jel smo to riješili. Krenimo s dobro riješili, to će nam naše učiteljice šapnuti. E sada krenimo na sljedeći zadatak. Uh, šta je ovo sada? Ima ovdje mnogo zadataka. Pogledajte, djeco, ovu tablicu. Bogata je podacima. Kaže ovako... Podijeljena, svaka tablica je podijeljena na stupce i redke. I sada piše kroz koja polja otpad prolazi da bi došao do svog spremnika. E sad ćemo vidjeti svaki zadatak kojeg mi točno riješimo. Obojat ćemo jednom određenom bojom. A kojom? Crvenom bojom ćemo oda, o, obojiti sve zadatke koji su višekratnici broja pet žutom bojom ćemo obojiti sve umnoške koji iznose nula. S međom bojom ćemo odbojiti sve količnike, to su rezultati u dijeljenu, koji iznose broj šest. Plavom bojom ćemo obojiti sve dijelitelje koji iznose četiri. A zelenom bojom, odnosno bojom spremnika za staklo ćemo obojiti sve račune koje sadrže jednake faktore. Pa krenimo. 7 puta pet je koliko, djeco? Da čujem. Tako je. 35. 35 je višekratnik broja pet i obojali smo ga crvenom. Idemo sljedeći. 5 puta 0 jednako... Tako je, 0. A umnožak kad iznosi 0, onda je to žuta boja. 1 puta 0 je... Tako je, isto 0. I to je vjerojatno opet... Ma ne vjerojatno, sigurno žuta boja. 0 puta 10 je ponovo 0. Evo jednog žutka. 6 puta 5 je koliko djeco? 30. E sada 30 je višekratnik broja 5 pa smo ga obojili crveno. 28 podjeljeno sa ne znamo koliko je 7. Tu će nam pomoći povezanost računskih radnji množenja i dijeljenja pa ćemo pomnožiti 28 podjeljeno sa 7 je koliko? Četiri, da vidimo. Hop, četiri. I sada kojom bojom? Plavom ćemo ga oboviti jer dijelitelj iznosi četiri. Evo drugi broj u jednakosti dijeljena je ovdje broj četiri i to je dijelitelj. Plavo, točno plavo. 12 podijeljeno sa 2 je? Tako je, šest. Količnik iznosi šest. Rezultat u dijeljenju se zove količnik i ovdje iznosi 6 i zato je smeđe boje. 36 podijeljeno sa ne znamo koliko jednako 9. To ćemo izračunati tako da 36 podijelimo sa 9. 36 podijeljeno sa 9 je koliko? 4, znači da je 36 podijeljeno sa 4 jednako 9 i eto nam plave boje. 2 puta 5 je 10. Tako je crvena boja jer je 10 višekratnik broja 5. 8 podijeljeno sa koliko je 2? Pa to ne moramo niti posebno računati, to već znamo da je 4 i to bi onda bila plava boja. 18 podijeljeno sa 3 je 6. Svi oni rezultati koji za kojima je rezultat 6, bojamo s međom bojom. 3 puta 3, evo istih faktora. Isti faktori su 3 puta 3, a 3 puta 3 je 9 i to je zelena boja. 4 puta 4, opet zelena boja, 4 puta 4 je 16. 1 puta 1, to su i opet isti faktori. Tako je. I to je jedan i opet zeleno. E sada, recite mi za kraj koliko je 60 podijeljeno sa 10. Bravo, 6. I tamamamam. -na -na -na. Tablica nam je gotova. Da vidim jesmo li dobro bojali i jesmo li dobro napravili put od otpada do spremnika. Baterije. Putujemo, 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 evo ga, i stigle su u crveni spremnik. Plastika je žute boje, putuje, putuje po matematičkim jednakostima i stigla je do žutog spremnika. Bio otpad je smeđe boje, uz bilja smo dobro računali i bojali. Evo nas, ovdje smo do smeđeg spremnika. Papir je plavi spremnik. Hop, hop, penjemo se gore do plavog spremnika. I staklo, idemo ravno, ravno i hop. Evo ovdje do zelenog spremnika. I sve smo točno riješili. A zašto? Zato što znamo tablicu množenja svih brojeva koje smo do sada učili i znamo koji otpad ide u koji spremnik. Hop. Sljedeći zadatak. E sad ćemo se malo opet prisjetiti naših prijatelja Tonke i Tina. Što oni, oni isto razvrstavaju svoj otpad. Pa kaže ovako. Tini Tonka odvajaju otpad. Tini je odvojio pet plastičnih boca, 24 baterije i četiri puta manje staklenih boca od baterija. Tonka je odvojila 30 plastičnih boca, pet puta manje baterija nego plastičnih boca i 12 staklenih boca. Koliko je komada otpada odvojio tin, a koliko tonka? Koliko su komada otpada odvojili zajedno? Joj, to je baš prava dugačka matematička priča. U takvim dugačkim matematičkim pričama važno je ići korak po korak. I prvo vidjeti što je u zadatku poznato. Pa koji su brojevni izrazi koje ćemo zabilježiti i kako ćemo ih matematički zapisati? Hajdemo po redu. Znači, ti je odvojio pet plastičnih boca. Ok, i tu ćemo, već smo upisali broj pet. 24 baterije, znači tome je dodao još 24 baterije. 24 baterije i sad se nešto malo još zakompliciralo i četiri puta manje staklenih boca od baterija. E sada, učili smo djeco da kada u zadatku piše nekoliko puta manje, da nam te riječi puta manje govore da je to računska radnja dijeljenje. Pa ćemo u zagradi napisati 24 podijeljeno sa 4 u zagradi. E sada. Znači broj 5 je broj plastičnih boca. Broj 24 je broj količina baterija. A ovo u zagradi moramo izračunati jer znamo da je 24 baterije i 4 puta manje staklenih boca od baterija. Pa ćemo napisati 24 podijeljeno sa 4. I kako ćemo to sad izračunati? Naučili smo da prvo rješavamo ono što je u zagradama, nakon toga ono što je množenje i dijeljanje, a na kraju zbrajanje i dusimanje. To znači da ćemo prepisati 5 plus 24 i plus 24 podijeljeno sa 4. To ćemo izračunati. Je koliko? Po, tako je, 6. 6. E, sada imamo 5 plus 24 plus 6. Zašto je između ovih brojeva plus? Pa zato što računamo koliko je sakupio, znači nešto je skupljao, dodavao, otpada tin. Pa imamo 5 plus 24 plus 6. E, sada idemo pisati. 5 plus 24 je 29. Jel je 29, djeco? Je, dobro i plus 6, 29 plus 6, šapnite mi. Dobro, 30 i 5. Evo ga. Znači, Tin je odvojio 35 komada otpada. A Tonka, da vidimo što je s Tonkom. Tonka je odvojila 30 plastičnih boca, evo ovdje piše 30. I što je još odvojila? Odvojila je pet puta manje baterija nego plastičnih boca. Opet imamo riječ puta manje i to je onda dijeljene, pa smo zapisali u zagradu 30 podijeljeno sa 5. Ali to nije sve, djeco. Jer je još Tonka sakupila i 12 staklenih boca. Znači, tom svom otpadu je dodala još 12 staklenih boca. I to je onda opet računska radnja zbranja jer je dodala. Kako ćemo ovo rješavati? Opet po pravilima izvođenja više računskih radnji. I rekli smo da prvo rješavamo ono što je u zagradi. Zato ćemo prepisati 30 plus izračunat ćemo sada koliko je 30 podijeljeno sa 5. 30 podijeljeno sa 5 je 6 i dodat ćemo 12. Sada imamo 30 je broj plastičnih boca. Baterija je 6.

Tonka je odvojila 48 komada otpada. Ali to nije sve. Još malo. Još imamo jedno pitanje. Koliko su komada otpada odvojili zajedno? Znači, tin 35, tonka 48, a zajedno koliko su onda ćemo zbrojiti? Trideset i plus tri, tako malo preticu ćemo popraviti, plus 48 jednako hajde polako. Vidite kako je važno zbrajati i oduzimati do 100 i vježbati usporedno i množenje i dijeljenje, i zbrajanje i oduzimanje. Hajdemo to malo na duži način. To je znači 35 plus 40 plus 8 jednako 75 plus... Osam, jednako 83 Evo gac Tonka i tin su zajedno odvojili 83 komada otpada Toliko smo se sada naračunali Da nam dođe da i mi malo otpadnemo I odmorimo Eto ponavljanje je majka znanja, tako kažu. Pa ćemo mi danas malo ponoviti uz pomoć jedne pustolovne karte što smo sve naučili o čuvanju okoliša, o recikliranju, o odvajanju otpada i da vidimo kuda će nas u koja sve ponavljanja Odvesti ova karta. Dobro? Ovu kartu možete naći i ako ponavljate i za svoja vrednovanja naučenog i za svoju učiteljicu na stranicama škole za život. I još ima jako zgodnih materijala vezanih uz dan planete Zemlje. Postoje različiti kvizovi, osmosmjerke, a to ćete sve vidjeti ako otvorite stranicu Škole za život i pogledate kakve smo vam sve igrice pripremili. No, krenimo sada zajedno odigrati ovu igru ponavljanja. Da vidimo, putujemo kartom i stižemo do brojke 1. I što piše? O, evo! Ovdje je fotografija kuhinskog otpada i u, ovom, u ovoj postaji nam je poruka koja glasi ovako. Kuhinski otpad i vrtni ili zeleni otpad se pravilnim odlaganjem mogu razgraditi za samo nekoliko mjeseci. To je dobro. Taj postupak zove se, upamtite... Kompostiranje. Dobiveni kompost služi za prehranu biljaka. Kuhinski i vrtni otpad nazivamo bio otpad. Evo, dobro je čuvati djecu taj bio otpad jer se on kroz nekoliko tjedana razgrađuje i nastaje kompost. Tako je, a taj proces se zove kompostiranje. Možemo krenuti dalje. Putujemo, putujemo, putujemo. Evo nas ovdje je sljedeća postaja. E, ova fotografija prikazuje i najavljuje da ćemo vjerovatno na ovoj postaji pročitati poruku o odlaganju plastike, jer je na fotografiji plastične su boce. Plastično, jao pogledajte ovo. Ovo je stvarno jedan podatak kojeg bi se stvarno trebali prepasti. Plastičnoj boci bačenoj na odlagalište ili zakopanoj u zemlji treba će više od 400 godina da bi se razgradile. Zato oprezno s plastikom. Ne smijemo je bacati u okoliš. Plastiku prikupljamo i ponovo prerađujemo ili recikliramo. To smo djecu još jučer rekli, ali čini mi se da nismo jučer spomenuli broj godina. Znači, svaku plastičnu bocu koju ostavite na tlu negdje u prirodi, ona se ne može razgraditi 400 godine. To je strašno puno vremena. To je četiri generacije ljudi i nikako, nikako nemojte nikad bacati plastične boce na tlo, bilo da ste u šumi ili bilo gdje, odložite je u vrećicu i kad dođete kući, stavite je u žuti spremnik. Ploing! Idemo dalje. Dolazimo do treće postaje. Evo ga. Uh! Volite piti sokove. Gazirane sokove. Ja znam da volite. I neki put se možemo počastiti, ali ne uvijek. Najzdravije piće je voda. Međutim, ako već pijemo iz metalnih limenki neku tekućinu vi djeco sokove, onda važno razmišljati gdje ćemo to odložiti. Opet, nikako na tlo, jer poruka glasi. Aluminijska limenka bačena u okoliš ili zakopana u zemlju razgradit će se za 200 godina. Metal ne smijemo bacati u okoliš limenke od pića i konzerve prikupljamo i ponovo prerađujemo. Zapamtili smo. Možemo zatvoriti i malo putovati dalje. Tup, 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 tup. Evo nas na četvrtom. O, evo staklenke su ovdje. Staklene čaše i staklenke u zemlji se razgrađuju stoljećima. Njih ne bacati u okoliš staklo u našim domovima odvajamo od ostalog otpada i odvozimo u reciklažno dvorište gdje se ponovo prerađuje Jesmo to upamtili jesmo staklo u jedan spremnik plastiku u drugi metal isto tako u odvojeni spremnik i stvar je jasna možemo ići dalje pupu pup, pup hop papir je jako dragocjen za dobivanje papira potrebno je sasjeći brojno drveće. Zato iskorišteni papir trebamo prikupljati i reciklirati, jer se od recikliranog papira mogu dobiti novi proizvodi. Jesmo ja to jučer sve rekli. Jesmo, ali je važno bilo danas to sve dobro i ponoviti. Eto, djeca, nadam se da nakon ovoliko priča, razgovara, promišljanja, crtanja, pisanja, čitanja, ćemo od danas ipak malo drugačije razmišljati o našem divnom planetu Zemlji. Djeco, prije nego što se raziđemo, bilo bi jako dobro da se još malo poigramo. Evo, i Hrvo je ovdje s nama. Baš te veselimo, imamo jedan kviz. Tako je. Hrvo je ovako. Naš je zadatak da svaki otpad stavimo pravilnu odgovarajući spremnik. Pa evo, recimo... Je imamo plastična... plastična boca? Je, to bi onda išlo u... Plastična boca. Djeco u koji... Šapnite nam, vičite. Tako ja je. Mislim da, da je žuti. U žuti. Točno idemo dalje. Što nam je sljedeće? Imamo Evo. kutije od jaja. To je karton. Gdje bi njih odložili? Djeco, gdje bi odložili? Pa ja tak... mislim da u plavi. U plavi, da vidimo. E, dobro je, odlično. Idemo sljedeće. Ovo, Ovo. su staklene boce. Došli smo do stakla. Različite su boje, ali sve je staklo. Evo, I... vje... Djeca nam već viću. Već viću. Da čujemo a, u, u tu. Zelena. Zeleni. Odlična. U. Djeco, ovo će biti lagano. Pa tu smo u matematici sa tim baterijama cijelo vrijeme nešto računali. Znači, baterije Sve idu u baterije u, u crvenu. vidimo što nam je Stari papir. Novinja. Gdje to ide, Hrvaja? O, pa to je isto, ja mislim, kao i karton. U plavi. Evo, nekom je šapnuo. Odličan pogledak. Što bi ovo sada bilo? Pa tu je... to je, čini mi se, mogla bi biti plastična, a mogla bi biti papirnata čaša. Da, pa probat ćemo jedno i drugo, pa ćemo vidjeti. Ajmo Neki puta trebaju... Mogla bi biti možda ja plastika. Ja mislim plastična. Evo ga, pogodili Pogodak. smo, ali mogla je biti papirnata. Lijepo su nam to sada malo ovako umetništa. Da malo bolje razmislimo. Da, ovo su bilježnice. Ovo su bilježnice, one idu u... Ne znam jesu li potrošene ili nisu, nadam se da su potrošene. Pa ja mislim da jesu. Je. I ona će isto ići kao i stare novine, ja mislim... Hajde da vidimo. Pa uspješni smo, baš smo uspješni. I još posljednja. E? Ostaci od hrane, to je otpad. Koji ćemo... To je bio, bio otpad. otpad. Koji evo, tako se je. brzo recikl... reciklira. to smo naučili. I njega ćemo odložiti ne u plavu, ne u žutu, nego u... Smeđi. Smeđu. Evo, djeco, Sada je još sada ostalo baš toliko vremena da Vam zadamo s domaću zadaću i da vas podsjetimo što to je lijepo i dobro što trebate napraviti. Hrvoje, što smo mi pripremili za domaću zadaću? Evo, baš sam to htio pitati vas, učiteljice. Pa, bilo bi dobro da i vi poput nas osmislite nekakve zanimljive matematičke zadatke sa nekakvim mapama, kudatko ide i tako računanje, pa da nam to pošaljete na adresu i dalje vježbajte tablicu množenja, izbrajanje, oduzimanje do 100. A što bi sve to moglo biti danas lijepo i dobro? Već smo se dogovorili da je danas svjetski dan knjige, pa ćemo čitati i na večer ćemo se družiti i na neki način obilježiti ili obilježiti, obilježiti noć knjige. A bilo bi dobro da u svom domu još malo istražite koji to znakovi postoje posebno možda da su za reciklažu i na koji način ćemo odvajati otpad, ako to jučer niste stigli. Evo, dragi naši drugaši, stigli smo do kraja današnje e, nastave. Domaća zadaća je zanimljiva. Obavezno napravite plan kako ćete je riješiti. Evo, podsjećamo vas još jednom i da nam šaljete vaše radove, kojima se naravno veselimo, na, adres, na adresu e, skola na 3.2.hrthr a sve možete pogledati i na YouTube kanalu Škola na trećem i na našoj multimedijskoj platformi HRTI Toliko za danas dragi drugaši budite i sutra s nama i lijep pozdrav